Evo ga, nadam se da se vidi. Dobro, evo, ako se vidi, ja ću lagano krenuti. Lijepi pozdrav svima, dobar dan. Moje ime je Mija Trcol i u Agenciji za mobilnost i programe Europske unije radim na koordinaciji provedbi Europass inicijative u Hrvatskoj. Pa evo, kao što je Jasmina rekla, vjerujem da su mnogi od vas već čuli ili čak možda imali prilike izrađivati životopis u Europass formatu, a u ovom izlaganju pokušat ću vam prenijeti što se to novo dogodilo sa Europassom, jer dogodile su mu se neke važne i dobre promjene i kako je naš novi Europass prilagođen novom dobu, kao što i sama prezentacija kaže. Pa evo da počnemo, zapravo počet ćemo od starog Europassa s kojim ste sigurno već dobro i upoznati. Dakle, to je jedan od najprepoznatljivijih brendova Europske komisije, a isto tako i jedna od najposjećenijih stranica na domeni Europa.eu. I u zadnjih 16 godina, odnosno otkako Europass postoji, izrađeno je preko 130 milijuna životopisa. Pa u tih 16 godina koliko smo ovdje, dakle svijet, ali isto tako i tržište rada doživjeli su i neke značajne promjene. Pa tako, evo, recimo danas tržište rada zahtijeva vrlo brzo prilagođavanje novim uvjetima, što je bilo jako evidentno i u ovoj 2020. godini, a osim toga poslodavci danas od svojih budućih zaposlenika traže da imaju razvijene takozvane transverzalne vještine, odnosno da toga znamo i to da je Europa u razdoblju zelene i digitalne tranzicije, što također obećava otvaranje velikog broja radnih mjesta u navedenim sektorima, a isto tako znamo i da europsko stanovništvo, trend je starenja stanovništva, što će također ostaviti neke važne posljedice na europsko tržište rada. I konačno, evo, ove godine nam se dogodila i pandemija koronavirusa, što je djelovalo kao neka vrsta katalizatora i ubrzala sve ove navedene procese. Tako da, evo, sada je već vrlo izvjesno da će građani tijekom, ali i nakon ove krize morati razvijati svoje postojeće vještine i kontinuirano usvajati nove vještine kako bi se prilagodili promjenama na tržištu rada i kako bi uopće ostali konkurentni. Novi Europass dostupan je na portalu, odnosno na web stranici www.europass.eu i ovim portalom se zapravo željelo ići u korak sa ovim promjenama, odnosno željelo se odgovoriti na ove izazove koje nam se događaju na tržištu rada. Dakle, promišljajući Europass od početka njegovog postojanja, zapravo kreatori, odnosno mi kao nacionalni centri, ali i Europska komisija, shvatili smo da jednostavno Europass treba biti nešto više od 5 špranciranih dokumenata koji korisnici, odnosno građani, mogu isprintati i poslati potencijalnom poslodavcu. Isto tako, evo, davno je prošlo vrijeme kada se na posao prijavljivalo isključivo na način da bi se životopis primjerice isprintao, poslao poštom poslodavcu, onda se čekao njegov odgovor. Dakle, danas je to sve manje više digitalizirano i zapravo Europass u tom smislu želi biti alat kojim će se podupirati građani u cjeloživotnom obrazovanju i profesionalnom razvoju. Kao što znate, dakle, Europass je naravno besplatan, ali isto tako je dostupan na svim jezicima Europske unije, tako da zaista svako ima pristup i može ga koristiti. Sam alat sastoji se od nekoliko dokumenata i nekoliko manjih online alata o kojima ćemo više reći u nastavku prezentacije. Pa evo, dakle, kada kao posjetitelji dođete na Europass portal, odnosno na ovu stranicu www.europass.eu, nudi vam se nekoliko mogućnosti. Za početak korisnici mogu napraviti svoj e-profil, odnosno registrirati se na portalu, time se izrađuje i
e-profil i zatim unutar tog profila mogu se izrađivati nebrojeni životopisi kao i motivacijska pisma. Ti se dokumenti mogu spremati na sigurnu online lokaciju, takozvanu Europass knjižnicu, tako da su vam dostupni u svakom trenutku. Mogu se opisivati i dokumentirati vještine i interesi koji su kasnije opet, ako to odlučite, dostupni poslodavcima i mogu vas filtrirati u slučaju da traže nekog kandidata sa određenim vještinama i određenim interesima. Također bit će moguće ispremati kvalifikacije i brojne druge dokumente u Europass knjižnicu, tako da radi se o jednom vrlo sveobuhvatnom alatu. To naravno nije sve, osim toga dostupne su vam i informacije o učenju i radu u Europi. Dakle, moći će se pretraživati mogućnosti za učenje u Europi, dakle, kroz različite obrazovne programe, isto tako za zaposlenje, o čemu ćemo isto malo više reći malo kasnije, a tu su naravno i poveznice sa nacionalnim Europass centrima koji su aktivni u svakoj od država članica Europske unije kao neku vrstu lokalne potpore. Osim toga, portal također nudi i pomoć pri planiranju učenja i karijere u Europi, dakle dostupni su vam tekstovi i upute o prijavama u različitim zemljama, dakle prijavama za zaposlenje, što vam sve treba, također isto tako i u svrhu učenja, kako se pripremiti, na što sve računati, tako da evo isto imate dosta zgodnu potporu u tom smislu. I konačno, preko portala je omogućeno dijeljenje podataka, dakle možete podijeliti na opet vrlo jednostavan način poveznicu na svoj profil ili na svoj životopis ili na bilo koji drugi dokument sa poslodavcem prema svojim naravno afinitetima i sami upravljati time tko vidi te poveznice i u kojem vremenu. Pa evo malo ćemo krenuti praktičnije. Dakle, od početka, kada dođete na portal, nudit će vam se mogućnost da izradite svoj profil, što je naravno preporučljivo, budući da profil otvara te dodatne mogućnosti i pristup svim ovim dodatnim funkcionalnostima, ali naravno u slučaju da to ne želite, možete izraditi životopis ili motivacijsko pismo i kao gost. Naravno, u studentskom kontekstu studenti, osim za prijavu za zaposlenje, životopise mogu izrađivati u različite druge svrhe. Evo, kao jedan od primjera naveli smo možda za prijavu studenata za stručnu praksu u inozemstvu, moguće i naravno preko programa Erasmus+. Nakon što dakle odlučite izraditi svoj profil, imate mogućnost izraditi ga na više jezika, dakle na svih onih 29 jezika koji su vam ponuđeni, što zapravo znači da u jednom trenutku možete imati nekoliko profila na nekoliko različitih jezika, ovisno o tome koji vam je cilj, što želite, gdje želite plasirati svoje podatke, svoj životopis. Naravno, kao i u bilo kojem drugom životopisu, odnosno ovakvoj vrsti profila, moći ćete istaknuti svoje radno iskustvo. Naravno, opet u studentskom kontekstu, s obzirom da možda studenti u tom trenutku i nemaju nekako značajnije radno iskustvo, naravno ohrabrujemo ih i da upisuju, odnosno preporučljivo je da upisuju i svoje studentske poslove, možda neka volonterska iskustva, odrađene stručne prakse i sl. Nakon toga kandidati su pozvani da upišu podatke o svojem obrazovanju i osposobljavanju. Tu opet studenti mogu navesti studij koji pohađaju, mogu navesti nekoliko važnih predmeta koje su odslušali ili možda iz njih odradili stručnu praksu. Zatim mogu se naravno upisivati i njihove osobne vještine. Dakle, studenti mogu navesti svoje digitalne vještine, procijeniti jezike koje govore, odnosno samo procijeniti njihovu razinu od A1 do C2, ali također naravno mogu navesti i vrlo širok spektar vještina koje su stekli dakle, ili volontiranjem ili praksom ili na nekim drugim aktivnostima u kojima su sudjelovali, dakle od komunikacijskih, organizacijskih i sličnih vještina.
Dakle, već smo spomenuli Europass knjižnicu, to je dakle sigurno online mjesto u koje je moguće pohranjivati dokumente vezane za prijavu za zaposlenje ili za obrazovanje, pa tako evo mogu se pohraniti životopisi, mogu se pohraniti motivacijska pisma, u budućnosti će se moći pohranjivati i diplome, kvalifikacije i slično, o čemu ćete više čuti malo i u nastavku od profesora Đelalije, ali moći će se spremati i brojni drugi dokumenti, tako da korisnici će moći u svakom trenutku pristupiti bez puno traženja i imati pristup svim svojim ikad izrađenim životopisima i sličnim dokumentima. Zatim spomenuli smo da korisnici mogu isticati i navoditi svoje vještine, odnosno vještine koje posjeduju, kojih čine možda, kojima bi se mogli istaknuti iz brojnih drugih kandidata, odnosno svoje konkurencije u prijavi za zaposlenje ili za neki obrazovni program. Isto tako mogu istaknuti i svoje interese koji mogu biti i interesi vezani za lokaciju možda gdje bi željeli učiti ili raditi i slično. Zatim korisnicima se nudi mogućnost pretraživanja poslova preko Euresa. Eures je inače, vjerujem da mnogi znate, skup Zavoda za zapošljavanje iz čitave Europe, tako da izlistavaju se mogućnosti u čitavoj Europi. Naravno, mogu se filtrirati prema vašim afinitetima. I u budućnosti će biti moguće i pretraživati mogućnosti za obrazovanje. Za sada je to u beta verziji jer se još usklađuju nacionalni sustavi sa ovim sustavom koji nam je tu dostupan, tako da i ovo će zaživjeti u svom punom profilu u narednom razdoblju, ali evo, za sada su tu prisutne samo određene zemlje. Evo, nadam se da ne zamjerate što sam iskoristila svoj profil čisto ovako malo u svrhu ilustracije. Dakle, može se, kad već otprilike završite svoj životopis, možete izabrati i način na koji će se on prikazivati. Dakle, u ovom trenutku su dostupna 3 predloška. Oni će se naravno nadograđivati i nadopunjavati u budućnosti, tako da prema tome kako želite da vam životopis izgleda, možete odabrati i predložak na kojem se životopis nalazi. I konačno može se podijeliti poveznica na životopis, ali i na cijeli profil. I to izgleda evo ovako nekako. Dakle, korisnici će moći doći do jedne poveznice koju će moći kopirati i poslati mailom ili upisom u browser će se otvarati link na vaš podijeljeni dokument. Također možete odabrati koliko će dugo taj dokument biti dostupan. Znači, maksimalno razdoblje je 6 mjeseci, ali naravno vi možete i sami odrediti koliko će to biti. Studenti ovo mogu raditi naravno i za pravo zaposlenje, ali mogu raditi kao vježbu sa karijernim savjetnikom možda, podijeliti mu ovu poveznicu za pristup njegovom profilu ili životopisu, a ovako izgleda izgled otvorene poveznice. Dakle, može se intervenirati onda unutra na način da se označavaju neke stvari koje su možda bitne, koje možda želite istaknuti, tako da zgodno za poslodavce koji žele raditi neke bilješke možda na životopisu, ali i u svrhu vježbe i učenja. Ima tu još mnogo stvari, naravno. Ovo je sad bio jedan ovako vrlo brzinski pregled najpoznatijeg dijela Europassa, a to je njegov životopis. Naravno, na portalu su dostupne i brojne druge stvari, ali evo sada nećemo ići u više detalje jer jednostavno bilo bi previše. Ali zato u svakom slučaju savjetujem svima da ako ste zainteresirani da svakako što prije i posjetite sami novi portal jer ima puno stvari za vidjeti, dosta je intuitivan, ne možete ništa pogriješiti, tako da uvijek je dobro odmah izvršiti registraciju pa onda
tako zapravo i savjetujemo i našim korisnicima i studentima da se registriraju pa onda koriste portal kako i kada im zatreba, da naravno ne ostavljaju sve te stvari za zadnji tren, kad im stvarno i treba životopis i kad je već hitno. Europass, naravno, mi smo sada pričali o Europass portalu na europskoj stranici, dakle www.europass.eu, ali mi kao nacionalni centar smo potpora i na nacionalnoj razini, tako da i na nacionalnoj razini dostupna vam je naša web stranica www.europass.hr i na njoj se rade drugi Europass dokumenti koji još postoje. Dakle, dostupan je Europass prilog svjedodžbi koji se radi za srednje strukovne škole, zatim dokument Europass mobilnost, a tu je dokument dopunska isprava o studiju koju izrađuju visoka učilišta. Sad, budući da, već smo spomenuli da je dakle, novi Europass portal jedna jako široko zamišljen alat koji se stavlja u funkcionalnost korak po korak u određenim fazama. Tako da evo sada je pokrenut portal. Ovo što sam vam opisala je aktualno u ovom trenutku, ali bit će tu brojne nadogradnje, nadopune u narednim mjesecima. Pa evo čisto ono što je možda bitno za vaš kontekst je to da Europska komisija koja je vlasnik ove platforme kontinuirano radi na unapređivanju portala. Dakle, naravno u ovim početnim razdobljima uvijek su moguće neke tehničke poteškoće i neke možda dorade koje se tek kasnije identificiraju da su potrebne, opet na temelju feedbacka korisnika. Tako da evo iz iskustva znam da to ide dosta brzo, znači kako dobivamo nekakve feedback, nekakve povratne informacije od korisnika, tako se te informacije prosljeđuju Europskoj komisiji koja isto vrlo promptno rješava eventualne probleme i nadograđuje portal. Također bit će moguće korištenje, odnosno mi ćemo kao nacionalni centar podupirati bolje korištenje Europass digitalnih vjerodajnica od strane visokoškolskih ustanova. Opet profesor Đelalija će vam reći nešto više o tome. A ono također što nam je možda i najbitnije i što želimo dobiti u ovom trenutku je to da razvijemo svijest korisnika o tome što je novi portal. Naravno, svaka promjena uvijek dolazi sa jednom malom dozom otpora kad su već korisnici naviknuti na neki stari sustav. Zapravo želimo objasniti koliko je novi portal bolji, sveobuhvatniji i koliko zapravo ima više benefita od onog starog editora životopisa gdje ste jednostavno samo izrađivali životopis i to je bilo to. Tako da, evo, na stranicama Nacionalnog Europass centra radimo na tome da informiramo građane o novom Europassu, tako da u narednom razdoblju ćemo raditi i različite video tutoriale gdje ćemo objašnjavati kako na najbolji način iskoristiti ovu platformu. Tako da svakako nas pratite na www.europass.hr ili na stranicama Agencije za mobilnost www.mobilnost.hr. A tu vam je i naš mail za sve upite ako bude potrebe, tako da evo, na raspolaganju smo vam. To je to, puno vam hvala na pažnji. Ako će biti možda nekih pitanja, slobodno nam se javite ili na mail ili nam postavite pitanja sada ili u chatu. Evo, neka kolegice odluče kako najbolje s vremenom. Hvala ti, Mija. Vidim da sada nemamo pitanje u chatu, ali uvijek se zapravo možete naknadno javiti našem Europass nacionalnom centru na ovaj mail koji ste vidjeli u prezentaciji. Evo, mislim da možemo sad prijeći i na sljedeću prezentaciju, pa će možda onda kasnije biti nekih pitanja. Pa evo, Sveučilište u Splitu je kao jedan od partnera u Erasmus Plus projektu University of the Seas, također sudjelovalo u pilotiranju Europass Digitally Signed Credentials,
Tako da s nama je danas i profesor Mile Đelalija sa Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Splitu, koji će nam zapravo ukratko predstaviti njihova iskustva u ovom pilotu. Pa evo, profesor Đelalija, možete slobodno podijeliti ekran. Evo, hvala lijepo, dobar dan svima. Evo, dozvolite da otvorim prezentaciju i nadam se da je sad vidite, pretpostavljam. Vidimo. Da, evo, nakon ovih ugodnih i lijepih korisnih prezentacija ovo jutro i neposredno vezano za Europass prije ovoga, mislim da se dobro uklapa i ova sad prezentacija o takozvanim digitalno potpisanim vjerodajnicama, digitally signed credentials, što je dio tog šireg novog Europassa. Dakle, moje ime je Mile Đelalija, inače sam profesor fizike, ali evo već dugi niz godina, oni koji su više u sustavu, mislim da me već poznaju, dakle sa sveučilišta u Splitu, ali je vrlo dobro ovdje sad iskoristiti ovaj trenutak i predstaviti se također ispred Alijanse Europsko sveučilište CEU. Naime, to postaje jedan novi europski pravni entitet, tako da u buduće Splitsko sveučilište postaje dio jedne šire zajednice, jednog od 17 za sada europskih sveučilišta. Dakle, ovaj tema koju sad želim s vama podijeliti kratko s ovom prezentacijom je dio upravo te inicijative unutar ovog Europskog sveučilišta koji je ujedno dio projekta, tako se stvara, ali je naravno širi od projekta jer samo Europsko sveučilište CEU kao i ostali ne prestaju sa ovim projektom nego zapravo žive dalje po ideji i unutar tog projekta koji je inicirao ovako Europsko sveučilište unutar takozvanog radnog paketa 2 koji se odnosi na temu mobilnosti nalazi se i jedan zadatak 2.4 kojeg smo zajedno s našim partnerima predložili, a odnosi se dakle upravo na ovu temu Europass EDSC, dakle skraćeno Europass Digitally Signed Credentials. I ono što se možemo pohvaliti, dakle upravo je sveučilište u Splitu unutar ove alijanse predložilo tu temu i ona je rado prihvaćena od ostalih. Što je dakle Europass Digitally Signed Credentials? Dakle, po svojoj definiciji, onako kako je unutar dokumenata koji su prihvaćeni, predloženo, mi u Hrvatskoj, evo izgleda, prevodimo kao digitalno potpisane vjerodajnice unutar Europassa. Dakle, to je u principu jedna datoteka zaštićena koja pojedincu, studentu, odnosno onome koji je završio, stekao određenu kvalifikaciju, dakle i dodjeljuje odgovarajuća ustanova, na primjer to može biti sveučilište ili naravno dio sveučilišta, ali čak i šire od toga, ću još dodatno objasniti, a potvrđuje takvom jednom datotekom zaštićenom i to postaje dokaz da su postignuti ishodi učenja. Naime, to je ono što smo do sad radili s našim diplomama kao papirnatim verzijama koje postaju problematične, što znamo i u Hrvatskoj, ali šire. Dakle, već sada za papirnate dokumente, diplome, koje plaćaju naši studenti i po 400-500 kuna preko svojih sveučilišta, institucija, svejedno se moraju provjeravati. Tako da njihova valjanost zapravo više neformalno kazano ne postoji. Govorimo o papirnatoj. Dakle, plan, ono što je ideja, je zapravo šira od ove definicije, jer ovdje se na neki način fokusira na formalni dio, a zapravo ideja ide iznad toga, iznad formalnog obrazovanja, što ću isto malo kasnije istaći. Što su, recimo, ajmo reći, dokument ili platforma, pa i pravna za razvoj uopće ovakvog alata unutar Europassa? Dakle, to je i odluka, dakle, decision iz 2018. godine, u koja eksplicitno unosi takav element, kao što ovdje možete vidjeti, dakle o važnosti provjere autentičnosti za ovu potporu provjere digitalnih dokumenata. Tako da je i također na osnovi te odluke u istoj godini, dakle, donesen je akcijski plan o tom elementu, tako da se ovaj koncept još i više treba i povezuje sa Europskim kvalifikacijskim okvirom, kao i svim nacionalnim naravno, ali i ovim zanimljivim alatom kojeg zovemo skraćeno ESCO, koji zapravo nudi klasifikaciju vještina, kompetencija, kako se ovdje kaže, ali zapravo se radi o ishodima učenja,
kvalifikacija, isto tako i zanimanja. Tako da se povezuju određeni elemente, je važno povezati sa ovim vjerodajnicama digitalnim. Što su ključni elementi, imamo to izrečka, ovdje ih zovem elementi, zapravo ono što se tim vjerodajnicama želi prikazati i pokazati drugima je naravno vrlo, vrlo slično i zapravo nema razloga da bude drugačije u odnosu na ono što je bila papirnata verzija tih dokumenata, jer uvijek smo imali ustanovu, tako da i digitalna mora uključivati ustanovu, na primjer sveučilište u Splitu ili tako. Dakle, informacija o pojedincu, znači ime i prezime studenta, odnosno onoga koji je završio osobe. Informacije o ishodima učenja, ovdje navodim termin, dakle, ishode učenja, bez obzira da li je to kraći prikaz ishoda učenja ili vrlo, vrlo detaljan. Jer i ishode učenja mi prikazujemo čak i kad smo samo prikazali naziv određene kvalifikacije. Ako smo još dali razinu, onda prikazujemo još nešto o ishodima učenjima. Ako smo prikazali CTS bodove, dakle obujam, odnosno radno opterećenje, to je novi element, ali kažem, možemo ići i dublje do svih detalja koje recimo imamo u diploma supplementu. Sljedeći, četvrti dio tog elementa ključnog je i vizualni prikaz na bilo kojem mediju, znači dizajn njegov, i digitalni pečat je dio cijele priče, dakle zbog toga što je važno zaštititi. Što su potencijalne koristi? Ja sad naravno neću čitati ovdje detalje, ali ide se dakle sigurno na brzinu, na jednostavnost, na sigurnost, dakle na prijevare, dakle pouzdanost, zaštićuje podatke i tako dalje. Ima cijeli niz elemenata koje možemo pronaći kao koristi i za studente, znači one koji imaju, odnosno stječu, a i mi smo bivši studenti, dakle imamo svi kvalifikacije, dakle kao pojedinci, onda oni koji primaju te vjerodajnice, znači poslodavci ili mogu biti obrazovne ustanove koji primaju nove studente i što je upravo bilo prezentirano od strane kolegice, gdje je u jednoj sveobuhvatnoj cjelini takozvana ta knjižnica, biblioteka, ili ne znam kako to sve prevoditi, pa onda imamo još i novi koncept takozvani wallet, ne znam kako prevoditi, dakle u kojem možemo smjestiti, držati kontrolirano na jednom mjestu ugodno sve te naše pokazatelje o našim ishodima učenja i sigurno. Dakle, dalje to su i ustanove koje dodjeljuju kvalifikaciju, isto smanjuju se troškovi, nepotrebna administracija. Imamo cijeli niz koristi prema onima koji primaju, ali isto tako i na nacionalnoj jednoj razini se to sve skupa ugodno može iskoristiti, kao što su NIC centri, dakle u smanjenju opterećenja prilikom priznavanja, jer se zapravo radi na jednoj dobroj platformi koja nije samo osigurana potpisom, nego i imamo određenu sigurnost kvalitete institucija koje mogu dodjeljivati po određenim kriterijima. Isto tako Europska unija kao cjelina, ne samo pojedine države, nego kao i cjelina imaju niz koristi. Što obuhvaća, dakle već sam u uvodnom dijelu izrekao ovaj koncept, to su dakle naravno formalno obrazovanje, ono što se stječe kroz formalno obrazovanje, na primjer naše diplome, ali isto tako se koncept proširuje pažljivo, dakle sve je tu u jednoj još testnoj fazi, dakle se želi na određeni pažljivi način uključiti neformalno i informalno učenje. Dakle, fleksibilnost korištenja ovoga alata su važni, dakle, ovi instrumenti klasifikacije koje smo već spomenuli, neke od njih, dakle, Europski kvalifikacijski okvir, ESCO, European Classification of Skills, Competencies, Qualifications and Occupations. Zašto? Pa dobrim dijelom da se ishodi učenja, recimo kad ih pripremamo za takve vjerodajnice, ali inače u životu, dobro je to i za životopis koristiti, budu tako navedene kako su recimo već dobrim dijelom kroz ESCO definirane, predložene. I naravno ICTS, odnosno ako izlazimo izvan visokog obrazovanja, što ovaj koncept uključuje, dakle su i ovi drugi krediti u takozvanom strukovnom obrazovanju, u VET, odnosno strukovnom obrazovanju.
Sve skupa je, dakle, ovaj koncept uključuje, dakle, određene principe, načela, zasnovane na određenim standardima, za određene elemente, kao i smjernice za osiguravanje kvalitete. Sad, što su načela, dakle, konceptualni model uključuje te ove segmente, dakle, rekao sam principe. Naravno, dakle, to su polazni elementi, usmjerenost na korisnika, zaštita podataka je temeljna, transparentnost i, dakle, upotreba koliko god želimo. Dakle, nije ograničena, nego, dakle, to je beskonačna upotreba dokle god želimo taj koncept koristiti kao pojedinci. Koje su funkcije u tom cijelom konceptu uključene? Dakle, uključene su sve dionike koji su tu uključeni, prvenstveno obrazovne ustanove, to su, dakle, pojedinci, naravno, još dodatno, poslodavci, ali i druge institucije koje su iznad obrazovnih institucija u tom konceptu osiguranja kvalitete, kao tijela za akreditaciju, sigurno ministarstvo, znači to je sigurno naša agencija za visoko obrazovanje i drugi. Dakle, i drži ih u jednom takozvanom ekosustavu, zajedno preko ovih ovdje funkcija. Znači, imamo identifikaciju pojedinca, znači, u tom segmentu imamo sami proces izdavanja, možemo ih gledati kroz procese, proces pohranjivanja tih vjerodajnica, dijeljenja s drugima i segment koji se odnosi na provjeru autentičnosti tih vjerodajnica. Infrastruktura, dakle, ona se odnosi na software zapravo bazično, koji je u pozadini, i usluge koje pojedinac može koristiti, a naravno dakle, da bi se ove sve gornje funkcije provodile sa sigurnošću, dakle, tako da software pokriva sve ove funkcije koje su predviđene, ali isto tako u standardima koji se dogovaraju, znači koji uključuju recimo u bazične osnovne standarde koji zapravo govore o svojstvima, o karakteristikama koje mi želimo koristiti za opis kvalifikacija, kao što su razina, obujam, odnosno krediti, ishodi učenja, profili, kako ih već želimo prikazati i tako dalje, određeni standardi u tom konceptu. Nadalje, ovi širi podaci koji su se uključuju, prvenstveno evropski instrumenti, i tehnički standardi, na primjer, za e-potpis, dakle elektronski potpis, i naravno svi standardi za procese koji se žele dakle, koristiti. I vratit ću se, dakle, jer imamo još dovoljno vremena. Tako sam zamislio, ovo je bio, znači, jedan uvodni dio o tom cijelom konceptu, a da vidimo, dakle, gdje se tu snašlo i na koji način sveučilište u Splitu, odnosno zajedno s tim i ova naša alijansa, dakle Europsko sveučilište CEU, tu koje ste vidjeli, sastoji se od 6 sveučilišta i 6 zemalja, svi su ta morska sveučilišta, dakle na morima, po jedno, dakle, sveučilište na odgovarajućem moru. Dakle, u tom smislu je uključen, dakle, segment gdje smo zainteresirani, dakle, donijeti jedne prve smjernice, barem, dakle, na ovoj ovdje razini alijansi i sveučilišta, pa biti čak i šire prepoznatljivi u Europskoj uniji, dakle, za samu provedbu, jer je ovo sve na samom početku. Dalje, testiranje i ograničenu provedbu koju, dakle, upravo i prolazimo, dio smo prošli, unutar, dakle, i naše institucije sveučilišta u Splitu, ali i ove šire koncepta Europskog sveučilišta. Onda to je, dakle, ograničena sama provedba. Nakon toga, kad je stabilna ograničena provedba, onda bi išlo širenje na sva sveučilišta u potpunosti unutar ove alijanse, ali isto tako i na naše prve, dakle, direktne, ajmo reći, izravne, najčešće poslodavce s kojima imamo odnos. Zašto? Jer ovaj segment ima smisla, dakle, dodijeliti ovu vjerodajnicu, kvalifikaciju u principu, samo ako postoji druga strana koja to prima. Tako da je važno u ovaj koncept uključiti naše partnere, prvenstveno poslodavce. I imamo zaista duboki interes širiti ovu praksu i na sva ostala europska sveučilišta, naravno unutar Hrvatske i unutar ovih europskih sveučilišta, na bilo koje druge visokoškolske institucije, čak izvan Europske unije, škole naše, poslodavce i sve druge. Dakle, vrlo, vrlo široki interes. Kako je to sve skupa započelo na sveučilištu u Splitu, nazovimo to od nekog trenutka, na primjer prije otprilike 2 godine, nešto manje, sveučilište u Splitu je iskazalo interes i moram zaista ovdje pohvaliti
naš i rektora i prorektore koji su to vrlo brzo shvatili i podržali tu ideju i onda smo se Europskoj komisiji zajedno s podrškom našeg ministarstva priključili toj ideji i u tom prvom trenutku je bilo samo 9 zemalja, mi smo bili jedna od tih. I nakon čega smo zapravo krenuli i u pripremu ovog projekta i predložili smo ovoj alijansi, u tom trenutku je bila i priprema ovog Europskih sveučilišta, predložili, oni su to svi prihvatili, tako da je to ušlo i u projekt. Bilo je, dakle, nakon toga direktni bilateralni sastanak u Briselu sa stručnom grupom, ekspertnom skupinom za ovu temu i onda smo ulazili korak po korak u proces testiranja, pilotiranja, zapravo i mijenjanja, naši komentari su ulazili u mijenjanje tog cijelog procesa, jer je testiranje nije bilo takvog tipa da je sustav izgrađen, pa smo mi samo testirali naše elemente, nego upravo i cijeli taj sustav se testirao i nije prolazio baš glatko. Nakon ovih prvih 9 zemalja zapravo već na radionici se uključilo i 16 zemalja, prvoj temeljnoj radionici, a nakon toga su još 2 zemlje uključene, tako da je u ovom trenutku 18 zemalja. I vidite, išli smo kroz testiranja i pečat smo ove godine pripremili, što nam je omogućilo da zaista u punini testiramo. Prije toga smo samo podatke da vidimo da li su dobro postavljene u cijelom tom sustavu. Trebali smo imati privole naših studenata, to imamo, čak i nas i izvan, dakle, studenata, to su zapravo oni koji su završili. Jel? I moramo ovdje izreći, dakle, prvo baš po novoj platformi, ne onoj testnoj, Europassa Digital Assigned Credential, znači ovog okvira, je bio ove godine u 7. mjesecu i ono što je nama zanimljivo istaknuti, malo se pohvaliti, je da je od Europske komisije prva institucija prozvana da je to prva napravila, uspješno testirano je sveučilište u Splitu. Tako da ću to još jednom naglasiti i to se na ovim širim prezentacijama tih eksperata tako iznosi, ne samo mi nego i oni. Kako to izgleda? Dakle, imamo ulaz u taj sustav za sada, dakle, za građane, znači onog trenutka kad su dobili tu odgovarajuću datoteku od strane izdavača digitalnih vjerodajnica, onda oni taj dio mogu koristiti iz sustava i imaju ovaj drugi dio koji koriste, znači, na primjer, sveučilišta kad dodjeljuju digitalnu vjerodajnicu i ovo je adresa na kojoj se to dolazi. To je recimo izgled web stranice i vidite imate Credentials for Citizens, dakle građane i za one koji dodjeljuju. Na koji način se to u tehničkom smislu za sada, dakle, ostvaruje? Može se, dakle, odmah online unositi određene podatke, što ima smisla samo ako su to vrlo jednostavne vjerodajnice sa malim jednostavnim podacima kao što je ime i prezime, naziv kvalifikacije, ne znam, razina i tako dalje. No, međutim, ako je i samo za jednog, recimo, korisnika, pojedinca, ali ako je to više uključeno, na primjer, studenta koji želimo dati takvu jednu vjerodajnicu i to sa vrlo složenim podacima, ishodima učenja, dakle vrlo, vrlo složenim podacima, onda se to piše offline, dakle sa strane u određeni datoteku tipa Excela, dakle, i onda se ona podiže i odjednom pridružuje svima. Dakle, ima svoj proces pripreme i testiranja tog pečata. Dakle, ovo je online, dakle, onaj dio kad je pojedinačno, ovaj treći dio je kad skupno, dakle, za više korisnika sa složenijim podacima samo podignemo i odjednom izdamo više kvalifikacija. Kako izgleda, recimo, unos, na primjer, u offline tih podataka? Dakle, vidite, ima različitih elemenata za tog pojedinca, određenih informacija o instituciji, a isto tako o ishodima učenja. Dakle, ukupno ima različitih više od 200 podataka. Dakle, želi se izreći, to je bio isto princip, da jednim takvim pristupom se obuhvati sve moguće vrste vjerodajnica u smislu obrazovanja, što naravno tada otežava ulazak, znači i učenje, proces učenja za onoga koji je prvi put, jer treba uočiti koje od tih suma podataka su zanimljive za određenu ustanovu kad dodjeljuje vjerodajnicu. Evo, upravo je ovo ta koju smo testirali i prva uspješno testirana, dakle, je na sveučilištu u Splitu bila
od strane nas i koja je dakle priznata kao morala bi jedna prva testirana dakle ispred Europske komisije. To smo zaista mi, moramo se još jednom tu pohvaliti. Što su naši sljedeći koraci u tom, dakle, i u okviru ovog projekta unutar alijanse, ali i izvan samog projekta. Dakle, mi gledamo koncepti šire, je nastavak testiranja, dakle, pune funkcionalnosti. Naime, ovdje mogu vratiti se natrag na ovaj trenutak. Dakle, vidite, u ovom trenutku sustav nije omogućio dizajniranje vizualni identitet, znači dizajniranje vizualnog identiteta ovih vjerodajnica, nego su se zapravo testirala sva ona pozadina uključivanja podataka, jer je proces vrlo složen tehnički, a sami taj dizajn je sad nova faza o kojoj i mi baš tražimo, jer želimo malo ugodniji dizajn kakav mi zamišljamo ispred naše ustanove. Dakle, to je taj vizualni dio, on još uvijek nije otvoren od strane Europske komisije, odnosno te ekspertne skupine. Diploma supplement također, on je malo složeniji dio jer uključuje niz ishoda učenja i ovdje želimo naravno povezati ove naše glavne nacionalne institucije da nam tu pomognu u izvlačenju ovih, zato sam je pitao, ishoda učenja koji se negdje nalaze, ali na različitim mjestima i tako dalje. Dakle, bilo bi dobro da se ovakav dio u navodnike ne unosi pješke, nazovimo, u tu jednu bazu podataka koja nam treba za podizanje na ovaj sustav, nego da ih uspije nekakvim jednostavnim procesom usisati u našu ovu ovdje datoteku, pa da se jednostavno tu uključi. Dakle, za sad to radimo u navodnike pješke, dakle, ali će i to biti razrađeno. Prvu radionicu smo evo i odradili prije par tjedana, ali želimo i nove radionice i unutar samog našeg sveučilišta, unutar ove naše alijanse, CEU, unutar Hrvatske, ali isto tako nuditi i drugim europskim sveučilištima kao i svim drugim institucijama unutar Hrvatske i izvan Hrvatske. I analiza novih, ovdje mi nedostaje slovo i, dakle analiza novih, odnosno drugačijih mogućnosti korištenja Europass Digital i Sign Credentiala, gdje vidimo potencijale, na primjer u akademskoj zajednici, vrlo je zanimljivo po našem mišljenju, recimo kod istraživača, profesora, posebno izgraditi sustav vjerodajnica, recimo naših radova i tako dalje, da oni budu ne na portalima koji su van kontrole, pa čak i Europske unije, nego da ih uključimo u Europass Digital i Sign Credential i da oni budu dio naših napredovanja i sličnih aktivnosti. Recimo o tom se sada razmišlja. Evo, i s moje strane to bi bilo na ovoj razini kako sam zamišljao dovoljno, a sad ako imate neka pitanja ili nešto slično, rado ću odgovoriti. Puno vam hvala, profesore. Evo, uvijek je lijepo vidjeti da je Hrvatska u više inicijativa predvodnik na razini Europske unije. Vidim da imamo jedno pitanje sa Sveučilišta u Zagrebu, gospođe Deobulinac. Pita da li ste uključili na neki način hrvatsko zakonodavstvo koje, na primjer, nije elektronski popis nema na administrativnoj razini riješen. To će trebati naravno puno drugih dodatnih procesa, pa ne znam imate li neki komentar. Vidim da se zapravo vi ste uzeli na razini sveučilišta digitalni pečat od FINE, pa koja su nekakva vaša konkretna iskustva s time? Da, evo mi imamo pečat od FINE i to bi moglo biti korištenje i jednostavnije. Dakle, ima jedan proces koji je u jednom trenutku trebalo više puta ponavljati, a nama se smatralo da može biti automatski, dakle prepoznavanje tog ključa, dakle našeg potpisa. To smo isto na neki način riješili, ali to bi recimo isto moglo biti dobar uput i ovome našoj, kako se zove, zavodu za, to nam daje ovaj zavod za platni promet, ili tako? Dakle, oni mogu taj, po mom mišljenju, sustav malo i automatizirati
Dakle, taj ključ nije bio baš automatski, da ga jednostavno kao simple, ako niste baš dovoljno tehnički potkovani, uključite u vaše računalo i da ono bude automatski prihvaćeno. Dakle, taj dio treba biti tehnički, dakle, više obučen. Drugo, ne radi na svim platformama, za sad samo na Windowsima, to isto moramo vidjeti zašto ne može, na primjer, na Linuxu ili na Appleu ili negdje drugdje. Ne radi jednostavno, to su isto stvari za daljnje testiranje. Što se tiče pravnog segmenta, naravno, nisu svi pravni segmenti u potpunosti riješeni, iako određeni pravnici kažu da i nema tu nekih složenih elemenata koje treba baš tako drastično mijenjati u zakonima. U svakom slučaju, naše ministarstvo, dakle, znanosti i obrazovanja je s nama uključeno i rado prati što mi radimo, tako da su mi zaista u dubokoj komunikaciji i oni su prihvatili obvezu, dakle, prilagođavanja tih zakonskih elemenata. Tako da ono što Sveučilište u Splitu zajedno sa svojim partnerima u ovoj alijansi i kroz njihove zemlje bude prolazilo, to će biti dragocjeno za sve ostale institucije u Hrvatskoj i šire. Tako da, ali pazite, to je duboka je potpora i našeg ministarstva, isto tako i Europske komisije, tako da tu ne vidim, može biti tehničkih poteškoća i pravnih, ali rješenje će sigurno biti jer to nije na našoj inicijativi, to je iznad Sveučilišta u Splitu. Pa evo, gospodin Milinović komentira da u ISU planiraju do kraja godine ponoviti mogućnost izdavanja potvrda uz korištenje e-pečata kvalificiranog od FINA-e. Slažemo se da je potrebno tu na državnoj razini učiniti puno toga da bi se Hrvatska u potpunosti prilagodila svim postavkama jedinstvenog europskog tržišta, odnosno i vjerujemo da će tu biti još različitih pomaka. Evo, primjerice, vrlo smo rigorozno implementirali e-račun, a nadamo se da će zapravo i ostala tijela učiniti sve što je potrebno po tim pitanjima. Evo, samo da spomenem, dakle, naše Ministarstvo znanosti i obrazovanja je unutar jednog Erasmus Plus projekta u kojem sudjeluje, projekt Tracer, možda su neki nedavno gledali uvodnu konferenciju, također radi na nacionalnoj provedbi digitalizacije dopunske isprave u studiju. Ne znam da li možda i profesor Džavali isto uključen u taj proces, imate li možda nekih više saznanja o tome možda? Da, mislim na sami taj proces generički znam, ali dakle mi smo uključeni kroz naš projekt i naravno da surađujemo sa svim drugim inicijativama i to ide dobrim putem, zaista baš zato što je to i top-down i bottom-up aktivnost, znači došla je inicijativa i od nas koji smo u ovim obrazovnim institucijama, isto tako paralelno postoji podrška, potpora dakle, i od svih drugih institucija koje su važne na nacionalnoj i na europskoj razini, tako da to ide svojim putem. Ono što recimo mi nalazimo u ovoj maloj testnoj fazi je vrlo dobro prihvaćanje od studenata, dakle te mogućnosti, oni su zaista puno to s većim zadovoljstvom vide nego li što mi stariji i to recimo mi želimo prikazati kao jedan naš brend na Sveučilištu u Splitu i šire, da eto i između svega ostaloga što sad recimo Sveučilište u Splitu gradi kao svoj model, da evo dakle postajemo jedni od prvih u Europskoj uniji koji to zaista želi zaživjeti i prave dakle kvalifikacije mi već pripremamo. Sve druge koji su sad evo tu prisutni, ali ne samo sad na ovoj prezentaciji, nego dakle sve druge institucije koje nisu. Dakle, mi pozivamo i rado ćemo dijeliti ono što trebate i što je dobro pripremiti već recimo na jednom dobrom susretu ako želimo to pokrenuti je, dakle upravo to i pečat je važan, dakle morate od FINA-e dobiti taj i pečat, dobiti nekoliko tih kvalifikacija koje želite testirati pa dalje provoditi, a to uključuje i privolu tih pojedinaca, znači to su bivši studenti čije podatke naravno smijemo koristiti u tom smislu. Evo, tako da ne znam što reći, pozivam sve, to je recimo izgleda jedan model zanimljiv mladim ljudima. Poslodavci će možda trebati malo pažljivije uključiti u taj segment, pretpostavljam suvremenije, moderne tvrtke IT ili one koje mlađi ljudi vode, po mom mišljenju će oni to brže prihvaćati, kroz njih možemo taj model koji su manje pravno, kako ću reći, opterećeni administracijom. Ovo je proces koji treba i takvu jednu hrabrost.
Evo imam ja još jedno pitanje. Naravno, studentima sa digitalnom potpisanjem vjerodajnice mogu činiti vrlo privlačnima, ali nama ostalima se možda to čini još kao nekakva znanstvena fantastika i vrlo daleka budućnost. Pa me zanima da li možda na razini sveučilišta ili na razini alijanse imate već neke planove kada će zapravo ta praksa zaživjeti, odnosno kada ćete početi baš izdavati prve digitalno potpisane diplome nekoj generaciji studenata. Mi, evo, to možemo dakle reći upravo od sada. Dakle, samo ograničeno. Dakle, i prave to ćemo uraditi sa našim nedavno diplomiranim doktorandima. Dakle, oni koji su doktorirali, baš na studiju koje vodim ja na biofizici, jer mi je to jednostavnije, jer lakše se zapravo testira tamo gdje imate izravnu ruku. Rektor ima potpuno nas podržava, tako da mi možemo izreći u ovom trenutku upravo sada, dakle na sveučilištu u Splitu. Odmah sljedeći korak neposredni je širenje na ovih 6 sveučilišta, jer je to dio naše obveze, a nakon toga, evo, dakle, ja zaista pozivam da i drugi se priključi, mi ćemo to rado širiti, jer je to i naša između ostalog i obveza, ali i zaista zadovoljstvo. No, međutim, kako znamo da sustav nije u potpunosti spreman, kad govorim sustav, mislim potpuno šire, dakle dionici i poslodavci i svi ostali, onda naravno u tom jednom procesu mi ćemo i dalje dodjeljivati papirnate diplome, kvalifikacije, a i ove digitalne za te ograničene slučajeve. Dakle, to mislim moramo, kako bih rekao, na taj način ulaziti u sustav. Ne možemo sad odjednom isključiti papirnate ići samo na digitalne. I drugo, testiramo što bi to značilo i za dio neformalnog i informalnog, dakle, na primjer, za procese volontiranja. Isto testiramo što bi to značilo, tako da imamo određene aktivnosti koje i na ekonomskom fakultetu i ovdje ćemo isto na PMF-u, u mom fakultetu u Splitu, testirati jedan dio neformalnog i informalnog. Što bi to značilo? Dakle, nije ni njama potpuno jasno, ali ćemo i to testirati. Dakle, još jednom, kad je u pitanju formalno, znači mi u ovoj fazi, i to vjerojatno će trajati nekoliko godina, ne odustajemo od papirnate diplome. Dakle, ona ostaje, ali istovremeno gradimo i tu digitalnu, koja za sad ide samo, to je kad kažem za sad, mislim zaista nekoliko dana, nekoliko tjedana samo u obliku, dakle, e-maila i jedne datoteke koja je kontrolirana i može se čitati samo preko Europske komisije, zato je to zaštićeno, ali ulazimo i u proces, znači preko direktno Europassa, da takozvani wallet u onoj knjižnici tamo bude također dio tog procesa, ali za te studente i nas koji smo uključeni moramo kreirati tako. U svakom slučaju proces kojeg testiramo, eto, u svakom obliku. Puno vam hvala, profesore. Sada dolazimo i do zadnjeg našeg današnjeg govornika. Učilišta su tijekom 2020. godine barem u nekom trenutku morala prijeći na online nastavu ili još uvijek u tom procesu. Evo, čuli smo zapravo tijekom ove godine dosta kritika na online nastavu, a također primjećujemo da postoji i određeno nepovjerenje prema virtualnim mobilnostima kao nekom mogućem zapravo novom formatu mobilnosti. Ono što zapravo mi preporučamo da se virtualne mobilnosti provode kao nekakva kolaboracija ili projektna suradnja. I primjećujemo zapravo da će vrlo vjerojatno to uskoro postati nekakav novi standard u visokom obrazovanju i vrlo raširena praksa. Osjetili smo zapravo da imamo domaćih primjera za takav tip virtualnih mobilnosti, pa evo stoga pozivam docenta Juricu Babića sa Fakulteta elektrotehnike i računarstva u Zagrebu da nam se pridruži i podijeli svoju prezentaciju. Hvala lijepa, evo dobar dan svima, ali se čujemo, ako možete samo potvrditi. Čujemo se. Čujemo se, dobro, onda dozvolite samo da ja podijelim ekran i onda možemo početi. Dakle, dobar dan svima, lijepi pozdrav sa Fakulteta elektrotehnike i računarstva. Ja sam Jurica Babić i neizmjerno mi je zadovoljstvo podijeliti s vama
Moje iskustvo i iskustvo mog tima vezano uz suradnju u virtualnom okruženju. Za početak ću dati jedan mali kontekst. U principu FAIR ima dosta zaposlenih, relativno je velika institucija, što slijedno tome imamo dosta i istraživačkog posla, imamo projektnih suradnji, suradnje s gospodarstvom, a isto tako nastavne aktivnosti su nam zapravo i najbitnije. Upisujemo 650 brucoša godišnje. Ima dosta sudionika, vidio sam i neka poznata imena, koordinatora sa naše strane za K1 mobilnosti. Rekao bih da tu dobro stojimo, međutim htio bih naglasiti da u okviru ove prezentacije ja ću podijeliti iskustva, kao što je Jasmina spomenula, više vezano za ovu projektnu suradnju u obliku međunarodnih strateških partnerstava sa većinom visokoškolskim ustanovama, odnosno K2 projektima, znači o tome ćemo malo pričati. Prije nego što vam kažem otprilike koje projekte smo do sada imali, odnosno koje trenutno provodimo, zašto smo se uopće odlučili za takav nekakav modalitet. U principu gledali smo što nudi FAIR. FAIR nudi dosta dobrih stvari, ali postoje inherentno neke stvari koje ne možete recimo mijenjati dinamikom kojom biste možda željeli mijenjati. Zanimaju nas neke inovativne teme koje se mijenjaju svake godine. Mi možemo na FAIR-u u sklopu naših predmeta, u sklopu studijskog programa ažurirati, naravno radimo na tome, međutim ponekad nas zanimaju nekakve cutting edge stvari i projektne suradnje su potencijalno vrlo dobar izbor za takvu suradnju. Ista stvar, kakvo god istraživanje ili kakvu god nastavnu aktivnost želi provoditi, a da je relevantna, danas se sve vrti oko multidisciplinarnog pristupa, s obzirom da strateška partnerstva podrazumijevaju partnerstvo više institucija iz različitih zemalja, onda prirodno možete zapravo sklopiti multidisciplinaran konzorcij. Ista stvar za multikulturalnost, iskustva pokazuju da doslovno ovisno odakle su, iz koje su institucije, ljudi jednostavno drugačije pristupaju nekim problemima i mislim da je to jedna dodatna vrijednost koju možda u uobičajenim studijskim programima nećemo vidjeti. Naravno, dobro se to odnosi na internacionalizaciju obrazovanja koju želimo provesti, a posebno nam je interesantno primijeniti inovativne pristupe podučavanja, a to je vezano isto tako za ovu suradnju u virtualnom okruženju. Nećemo prolaziti kroz sve ove tu sav tekst koji sam tu naveo, samo ću navesti ključne brojke unazad 5 godina. Vidljiv je trend na FAIR-u da unazad godinu, dvije i sad imamo i više projekata. Ja ću temeljiti ovu prezentaciju na iskustvima sa 4 Erasmus Plus projekata koji su vidljivi tu sa lijeve strane i unazad tih 5 godina zapravo surađivali smo sa 16 partnerskih institucija iz 10 zemalja Europske unije i vjerojatno iz toga možete već predvidjeti koji su tu potencijalni problemi, odnosno izazovi kad morate komunicirati i surađivati sa jako puno dionika. Kad sam rekao naše iskustva, na što mislim na laboratorij za društveno umrežavanje i društveno računarstvo. Možete vidjeti na ovom slajdu dakle, da smo imali prvi projekt, odnosno prvi projekti prije Erasmusa Plus, Suskomtek, i možete vidjeti da svaki projekt se bavi nekakvom fokus temom koja je u to vrijeme bila inovativna, znači održivi razvoj. Prvi Erasmus Plus K2 projekt nam je bio projekt Inosok, bavili smo se inovacijama, nakon toga nas je zanimalo poduzetništvo, na FAIR-u nemamo baš puno predmeta koji se bave tom problematikom, htjeli smo znači, kroz neku projektnu suradnju napraviti edukaciju studenata u području ICT-a, time se bavimo od prije, međutim sad nam je naglasak također stavljen na poduzetništvo. I onda sad imamo 2 tekuća projekta, projekti Inosit i SmartSoc, gdje se u sklopu projekta Inosit bavimo društvenom uključenosti i SmartSocom bavimo se pametnom specijalizacijom. Nešto malo više o tim projektima i kako smo radili suradnju u virtualnom okruženju ću dati na kraju ove prezentacije. I ono što još možete vidjeti kako se to pozitivno odrazilo na nekakvi
na fakultet, odnosno na našu grupu. Krenuli smo, evo, profesor Podobnik i akademik Lovrik su krenuli sa pričom vezanom za Suskomtek. Ja sam tada bio student, kolega Pavle Skočir koji je isto na ovom pozivu isto bio jedan od studenata i tako kroz godine smo zapravo povećavali tim. Koja je ključna aktivnost naših strateških partnerstava, znači ono in a nutshell, koja nam je ideja? Projekti vam traju 2 godine, ovi novi nam sada traju 3 godine i zapravo je ideja da na godišnjoj razini imamo jednu veliku dvotjednu međunarodnu radionicu koja će se održati negdje. Dakle, održali smo radionicu u Sofiji, u Debrecenu, u sklopu Erasmusa Plus smo održali 2 puta u Zagrebu, više puta u Valenciji i ideja je bila ove godine održati radionicu u Žilini u sklopu projekta SmartSoc. Zbog evidentnih razloga, nažalost, nismo bili u mogućnosti to odraditi, ali ću onda malo ispričati koja nam je bila alternativa. I iduće godine, ako sve bude po planu, bismo održali radionicu u Dubrovniku. Dakle, to je, ovo što sam spomenuo, to je zapravo fizička mobilnost. Međutim, s obzirom da se radi o projektnoj suradnji i da se radi o inovativnom pristupu učenju, sad ću vam dati jedan metodološki okvir kojim se vodimo u tim našim projektima, odnosno kako zapravo provodimo edukaciju. 2 stvari su nam tu bitne. Prva stvar, na koji uopće način educiramo studente, nama je bitno da osim predavanja koja će slušati tijekom fizičke mobilnosti, dakle kroz onih 2 tjedna, na primjer u Valenciji ili Zagrebu, ideja nam je da nekako studenti surađuju, jer zapravo kad i diplomiraju ili će ostati na fakultetu ili će raditi u nekakvoj firmi, ali vrlo vjerojatno će raditi u nekakvoj projektnoj organizaciji. I zato nam je jako zgodno da zapravo napravimo učenje zasnovano na projektnoj suradnji. Koji je koncept? U principu imamo jako puno studenata iz različitih zemalja, iz različitih institucija, formiramo nekakve timove, svakom timu dodijelimo mentora, mentor je recimo profesor sa FER-a, pa drugi mentor je profesor iz Njemačke i tako dalje, i onda oni krenu raditi na nekakvom problemu koji je zasnovan na stvarnom svijetu. Dakle, to koristimo taj project based learning. Sa procesne strane, na desnoj strani možete vidjeti da koristimo nešto što zovemo blended mobilnost ili kombinirana mobilnost, koja se sastoji od virtualnog i fizičkog dijela. Dakle, nama ova radionica, dvotjedna radionica, dolazi na samom kraju. Međutim, prije radionice imamo virtualnu mobilnost koju smo organizirali, ona traje otprilike 2 mjeseca i ona se provodi online. Koja je ideja? Ideja je, projekt, može trajati tjedan dana, može trajati mjesec dana, može u našem slučaju trajati 2 odnosno 3 godine. Međutim, za studentske projekte to treba neko vrijeme da se, studenti upoznaju, da se upoznaju sa zadatkom, sa mentorom i da krenu razrađivati osnovno rješenje tog projektnog zadatka. Te aktivnosti će raditi u virtualnoj mobilnosti. Dakle, mentor će predložiti studijski slučaj, nakon čega slijedi upoznavanje između članova tima, znači koji sastoji se od studenata i mentora, i nakon toga kreće istraživanje i rad na projektu. Izlaz projekta je najčešće neka preliminarna studija, Word dokument, prezentacija i slično. Nakon toga kažemo nakon 2 mjeseca smo odradili virtualnu mobilnost, ona je zapravo bila samo priprema za ovaj krucijalni moment koji se događa u godini, a to je fizička mobilnost. Znači, svi ovi ljudi koji su surađivali u sklopu virtualne mobilnosti sada će doći, na primjer, u Valenciju na 2 tjedna. To je intenzivna radionica, traje 2 tjedna, studenti započinju svoj angažman ujutro oko 8-9 i do navečer imaju posla. To prvo slušaju predavanja, imaju studijske posjete, isto tako rade u timu. Nećemo isto prolaziti kroz detalje, ali čisto da osjetite znači, koji je to nekakav proces. Sastoji se od 2 velike faze i tu možemo vidjeti zapravo koje stvari možemo raditi virtualno, odnosno koje stvari moram odraditi fizički.
napravili smo nekakav proces od s lijeva na desno, možete vidjeti kako izgleda taj jedan ciklus našeg blended mobility-a. Jako puno zapravo radimo na pripremi, osim onih 2 mjeseca virtualne i 2 tjedna fizičke mobilnosti, ima zapravo jako puno se radi na pripremi samog blended mobility-a i tu možete vidjeti. Prvo pripremamo studijski slučaj, dakle specifikacija tih projektnih zadataka. Kako uopće to napraviti? To imate, ne znam, 10-ak partnera, svaki partner ima nekoliko profesora, nakon toga moramo odabrati studente, kako to provesti, isto odabir predavača, kako formirati projektne timove. Sve ovo tu zapravo radimo online, naravno s obzirom da se radi o projektnoj suradnji. U okviru Erasmus Plus K2 projekata predvidivo je naravno i organizacija nekakvih fizičkih sastanaka, pa nam to služi za nekakvu kontrolu. I nakon toga, kad sve to isplaniramo, kreće nam virtualna mobilnost, to je prirodno surađuju online, kasnije ću malo spomenuti na koji način. I nakon toga imamo tih 2 tjedna fizičke mobilnosti. Sad vidite od cijelog tog procesa, znači mi već u startu smo dosta toga radimo virtualno, međutim postoji tu jedna kockica koja se zove fizička mobilnost i to nam sad predstavlja, ajmo reći, problem, odnosno nije problem, smatramo da je to zapravo jako bitan dio blended mobility, odnosno uspješnosti cijelog našeg programa. Sažetak, virtualna mobilnost u našim projektima, dakle studenti nam rade 2 mjeseca na projektnom zadatku, pri čemu dodamo nekakvog profesora koji ih mentorira i kroz virtualnu mobilnost i kasnije kroz fizičku mobilnost. Kao ulaz, ako gledamo to kao nekakvu crnu kutiju, u virtualnu mobilnost ulaze studenti, ulaze znači taj projektni tim, njima damo specifikaciju studijskog slučaja, to je nekakav template od nekoliko stranica, kažemo im što trebaju napraviti i izlaz je rješenje projektnog zadatka, ona prva full draft, prva verzija projektnog zadatka kojeg onda kasnije razrađuju u okviru fizičke mobilnosti. Koje su prednosti? Ako malo pogledate usporedbi sa individualnom mobilnosti gdje student odlazi na semestar ili čitavu godinu, pokazuje se da neki studenti ipak ne mogu se komitati, znači ne mogu možda na čitav semestar otići u neku drugu instituciju, odnosno realizirati mobilnost. Međutim, ako koristimo ovu virtualnu mobilnost, onda povećavamo tu fleksibilnost i povećavamo šansu da ćemo moći i doći do studenata, odnosno da ćemo moći napraviti matchmaking i sa studentima i sa profesorima. Prirodno, s obzirom da se radi virtualno, da se radi sa nekakvim IT platformama, to nam je uglavnom povoljno, znači ne moramo se brinuti o troškovima smještaja i života. Iz našeg iskustva kao nedostatke što bih mogao izdvojiti, dosta je složeno upravljanje kakvoćom, dakle što se tiče tog blended mobility, moramo jako isplanirati na koji način ćemo pratiti te aktivnosti, što se dogodi, s obzirom da je sve virtualno, ne možete pozvati nekog na fizički sastanak ili niste u prostoriji kada ljudi rade, jako treba pripaziti na to kako ćete zapravo voditi taj nekakav progres tih studenata, odnosno kako ćete upravljati kakvoćom. I isto tako vidjeli smo, s obzirom kad imate, evo računajte da su to negdje 30-40 studenata, iz 10 zemalja, iz 10-ak institucija, ponekad možete naći 1, 2 ili 3 za kojih je teško održati angažman, odnosno entuzijazam. To je specifično za virtualnu mobilnost, jer im je na pameti isključivo fizička mobilnost. Ja sam tu izdvojio neke izazove suradnje u virtualnom okruženju vezano za općenito blended mobility. Ako pogledate naš slučaj iz onog prethodnog slajda, evidentno je da imamo dosta dionika. Računajte po projektu otprilike 10-ak institucija. Svaka institucija neki ima nekoliko profesora, svaka institucija neki ima nekoliko studenata, onda znate koje su to brojke. I sad međusobna interakcija, to je vezano za ovaj drugi izazov, vrlo važno identificirati komunikacijske kanale. Dakle, između institucija, to je više vezano možda za ove administrativne stvari, gdje onda treba, se baviti dokaznom dokumentacijom, je li student doista na tom sveučilištu i tako dalje.
Između članova projektnog tima, s obzirom da tijekom virtualne mobilnosti studenti, odnosno profesori međusobno moraju komunicirati, isto je bitno uspostaviti taj kanal i vidjeti koje je rješenje, što je najbolje za njih. Ista stvar između koordinatora i profesora i nekakve druge komunikacijske kanale. Treće, vezano za tehnološku izvedbu. Mi smo rekli imamo 4 projekta. Započeli smo, na primjer, sa Facebook grupama. Mi smo ovaj virtualni dio mobilnosti organizirali tamo, to nam je prvi projekt nam je bio 2015. Mi smo se tada odlučili za Facebook grupe. Bilo nam je važno upravo tu nekakvu postići tu izravnu komunikaciju između studenata, jer smo zamijetili da je jako bitno da se oni zapravo socijaliziraju na virtualan način, odnosno da se upoznaju i da vide da mogu zajedno raditi. I recimo Facebook grupe su nam se pokazale kao jako dobar izbor. Sve ove nekakvu tehnološku izvedbu, odnosno evoluciju tog rješenja smo imali kroz niz godina, kroz iskustvo. Na primjer, ono što uvijek imate jedan plan i vidite uglavnom to funkcionira, međutim ponekad ćete biti prisiljeni i inovirati, odnosno ponuditi neka nova rješenja. Onda smo dobili feedback od studenata, na primjer, da im nije dovoljno jedan mail u kojem sve piše, recimo koje datume trebaju, što trebaju napraviti, nego oni to žele imati, pogubili su se. I što smo napravili? Napravili smo Google kalendar gdje imaju apsolutno sve deadline-ove, gdje imaju sve rasporede i slično. Imamo tu Google Forms koji smo najčešće koristili za prikupljanje povratne informacije. Vrlo bitno je osigurati kolaboracijski prostor, za to smo koristili uglavnom Google Drive, odnosno OneDrive. Formalna komunikacija će uvijek biti, pa je elektronička pošta uvijek dobar izbor, samo valja pripaziti da to bude umjereno, odnosno da se sva komunikacija ne odvija e-mailom, jer to danas u 2020. nažalost nije više održivo. I sada imamo, od ove godine smo krenuli sa Microsoft Teamsima, odnosno sa Moodlom, ali to ću onda malo u dijelu vezano za projekt SmartSoc detaljnije ispričati. Dodatno, izazovi virtualne suradnje, dakle, vezano za planiranje, smatramo da je upravo to planiranje izuzetno bitno i to je najveći dio posla zapravo spada pod planiranje. Ništa ne valja propustiti slučaju. Možete vi reći da studenti, evo ovdje ovo vam je zadatak, morate napraviti to, vidimo se za 2 mjeseca ili ajde javite nam se za 2-3 tjedna. Međutim, ako se potrudite i ako barem razmislite i isplanirate nekakvu dobru praksu, bilo bi dobro da se koristi platforma ta. Bilo bi dobro da najprije napravite to i to. Ili kažete, znači, koji je nekakav vaš proces koji žele slijediti, studenti će biti zahvalni. Dakle, to planiranje smatramo vrlo bitnim. Zainteresiranost studenata za suradnju u virtualnom okruženju, mislim, svi ste imali nastavu online, vjerujem sada već, tako da možda možete prepoznati i ovaj izazov. Taj izazov smo mi već imali tijekom blended mobility-a. Mislim, virtualno okruženje nije usporedivo sa fizičkim kad imate neposredni kontakt. Ono što smo mi radili u sklopu našeg blended mobility-a, mi smo ih poticali, dakle ugrađivali smo nekakve mehanizme gdje smo rekli ok, nagradit ćemo najbolji projekt, onaj tko snimi najbolji video dobit će nekakvu nagradu ili ko objavi najbolji post na Facebooku će dobiti nešto. Uglavnom pokušali smo isto tako i na taj način povećati zainteresiranost studenata. I završno, osiguravanje kvalitete, s obzirom da naši projekti imaju po 10-ak partnera, mi smo formirali upravljački odbor koji je bio više zadužen za strateške odluke vezane za blended mobility. S obzirom da taj blended mobility pretpostavlja da imamo nekih 60-ak dionika, dakle to su studenti plus mentori i tako dalje, mi smo kao koordinatori osmislili tim od dvoje-troje ljudi koji su nadzirali taj proces na operativnoj razini, gotovo na dnevnoj razini, čime smo si osigurali određenu kakvoću. Isto tako koristili smo ankete kako bismo kontinuirano dobili povratnu informaciju, je li virtualni dio mobilnosti im bio dobar, što im je bilo dobro, što im je bilo loše, i isto tako za ovaj fizički dio mobilnosti.
Dobro, sad u ovom zadnjem dijelu bih se dotaknuo ovih trenutnih iskustava koje imamo, znači u okviru tekućih projekata. Najprije ću reći nešto o projektu SmartSoc, odnosno Education of Future ICT Experts based on Smart Society Needs. O čemu se radi? Tu nismo mi koordinatori, od onih 4 projekata, većinu projekata smo mi koordinatori, međutim ovaj projekt koordinira sveučilište u Žilini, nastavak suradnje na projekt Teamsoc 21. Možete vidjeti, konzorcij sastoji se od 13 partnera iz 9 EU zemalja. Ovo su nam sada trogodišnji projekti i koji je cilj? Ključna aktivnost, zapamtite da je na godišnjoj razini održati fizičku dvotjednu radionicu, ali zapravo provesti blended mobility. Što želimo napraviti kao cilj? Provesti edukaciju studenata u području ICT-a, zasnovanog na poduzetništvu, ali s posebnim naglaskom na pametnu specijalizaciju. I projekt je krenuo 2019. i naravno onda smo imali u planu 2020. održati blended mobility sa radionicom u Žilini. Međutim, zbog dobro poznatih razloga to nismo bili u mogućnosti implementirati. Ono što smo planirali smo virtualnu mobilnost 2 mjeseca, izabrali smo Moodle i e-mail. E-mail više za ovu nekakvu formalnu komunikaciju, a Moodle smo koristili za kolaboraciju. Isto tako fizička mobilnost je dakle trebala biti 2 tjedna radionice u Žilini. Međutim, potaknuti situacijom COVID-19 bili smo prisiljeni to malo promijeniti. A što smo promijenili? Promijenili smo ovaj problematični dio vezan za fizičku mobilnost koji smo onda preimenovali u virtualnu fizičku mobilnost. I ono što možete vidjeti, u planu nam je bila fizička mobilnost koja je trajala 2 tjedna. A kako smo ju implementirali? Implementirali smo ju kao virtualnu mobilnost, znači ajmo reći drugi dio. S time da smo smanjili trajanje, stavili smo da traje 1 tjedan i koristili smo Microsoft Teams-e koji su nam se pokazali kao vrlo dobra platforma za organizaciju. I završno za suradnju u virtualnom okruženju, ispričao bih nekoliko riječi o našem projektu kojeg koordiniramo, koji nam je vrlo drag. Projekt InnoSit, Innovative Solutions Based on Emerging Technologies for Improving Social Inclusion of People with Disabilities. Dakle, mi smo, sveučilište u Zagrebu je koordinator, konzorcij nam je malo manji, ali svejedno nas ima dosta, 7 partnera iz 5 EU zemalja, pri čemu u ovom konzorciju također moram naglasiti da imamo većinom partnere iz visokoškolskih domena, isto tako imamo udrugu Hrvatsku zajednicu za Down sindrom. Koja je zapravo ideja tog našeg projekta, odnosno koji je cilj? Želimo na neki način pridonijeti društvenoj uključenosti osoba s invaliditetom, ali na koji način? Na ferovski način, kroz razvoj inovativnih IT rješenja zasnovanih na novim tehnologijama. To je onako vrlo ambiciozan cilj, međutim koji su konkretni ciljevi koje želimo postići? S jedne strane želimo napraviti razvoj više jezične podrške za postojeće IT rješenja u sklopu ICT-AC kompetencijske mreže koju također imamo na FER-u. Razvili smo tokom niza godina dosta ICT-AC aplikacija. U sklopu Erasmus Plus projekta InnoSit smo odlučili napraviti više jezičnu podršku za neke od naših aplikacija. Drugo, isto tako želimo razviti nova inovativna IT rješenja koristeći nove tehnologije. Kad kažemo nove tehnologije, podrazumijevamo proširenu stvarnost, virtualnu stvarnost, umjetnu inteligenciju, 3D printanje i sve druge ICT buzzwordove koje vjerojatno ste i sami upoznati. Međutim, da bi došli do tog rješenja potrebna nam je ta multidisciplinarna suradnja, zbog čega smo onda stupili u strateško partnerstvo. I zadnje, ono što je vezano znači za blended mobility, želimo unaprijediti visokoškolski sustav na način da provedemo edukaciju studenata. Dobro, i sad vezano za suradnju u virtualnom okruženju, vezano za projekt InnoSit, tu ću se malo više
referirati na tehnološku izvedbu. Dakle, ono što sam spomenuo, nama je dosta interesantno s obzirom da je projektna suradnja, da imamo dobre alate za planiranje i vođenje, odnosno upravljanje projektom. Za to koristimo Jiru i Confluence, to nam se pokazalo kao izvrsno rješenje. S obzirom da radimo na nekakvim rezultatima i kasnije ćemo raditi na blended mobility-u, potreban nam je kolaboracijski prostor. U sklopu fakulteta imamo pretplatu na Office 365, odnosno koristimo Cloud OneDrive. Sastanke koristim, isključivo su online za sada, zbog novonastale situacije, također koristimo Zoom, dok formalna komunikacija koju pokušavamo minimizirati vezano za e-mail, najviše se znači koristimo Zoom i ove nekakve druge kanale. Ishod nakon prve godine, što se tiče virtualnog okruženja, mi smo imali sreće u ovom projektu, jer smo isplanirali da prve godine ne radimo edukaciju studenata, to nam kreće od iduće godine, tako da nas nije toliko pogodio COVID-19, iako smo imali planirane nekakve transnacionalne sastanke koje smo organizirali virtualno putem Zooma. Možete vidjeti ovdje na slajdu, dakle, 3 ključna rezultata koja smo postigli. Dakle, ono što smo radili smo izvještaj, to je nekakav dokument od 150 stranica, analiza o novim tehnologijama za unapređenje društvene uključenosti osoba s invaliditetom. Što se tiče pak tehnološke izvedbe, računajte da tu ima 15-ak i više autora, koordinacija, planiranja, što će ići u taj report. Mi smo koristili Word, s obzirom da možete u stvarnom vremenu surađivati na istom dokumentu. Isto tako koristili smo Zotero za upravljanje referencama, jer ako je jedan veliki dokument, onda možete misliti kakve možete imati probleme sa popisom izvora. Drugo, preveli smo 5 ICT aplikacija na 5 dodatnih jezika. Sve ovo što vidite na slajdu je rađeno virtualno. Također smo se oslonili na nekakve alate, na web usluge. Postoji jedan program, odnosno web alat koji se zove Poe Editor, koji nam je onda značajno olakšao kolaboraciju sa vanjskim partnerima koji su onda napravili podršku za engleski, za španjolski, za portugalski, mađarski i tako dalje. 5 ICT aplikacija. I završno bavili smo se razvojem softvera, dizajnirali smo aplikaciju za Android uređaje koja koristi proširenu stvarnost. Ona je dostupna na našoj trgovini Play. Za to smo pak koristili Unity, Collaborate i Firebase, vrlo tehnički, ne bih u detalje, a jedino ako nema neko pitanja. Ali bi samo naglasio da također, s obzirom da je više ljudi surađivalo na implementaciji tog programskog rješenja, opet postoji nekakve dobri alati koji omogućuju stvarno vremensku suradnju u virtualnom okruženju. Evo, da zaključim priču, smatram da je suradnja u virtualnom okruženju zapravo dobra i vrlo dobro nadopunjuje ovaj fizički dio mobilnosti, ali nikako ne smatram da virtualna može u potpunosti zamijeniti fizičku mobilnost, jer postoje nekakve posebnosti, pogotovo u okviru Erasmusa+, naprosto neke stvari ne možete postići isključivo virtualnom mobilnošću. Isto tako, zamijetili smo da se formati događanja moraju malo promijeniti. Vi ako imate radionicu, na primjer, koja traje 2 tjedna, nije izgledno da ćete moći postići isti efekt ako to samo prebacite virtualno. Znači, moramo malo razmisliti kako to prilagoditi. Pa evo, jedna od sugestija je dakle da umjesto jednog ogromnog događaja možda da smanjimo i da napravimo više kraćih događanja u virtualnom svijetu. Isto tako zamijetili smo da bi bilo dobro koristiti kamere za neverbalnu komunikaciju, jer obično, ne znam, ako se samo ljudi spoje, pogase kamere, ponekad to nemate ovaj efekt koji ste željeli postići. I zadnje što bi možda mogao spomenuti jest da tradicionalni kanali komunikacije, poput elektroničke pošte koja je zlatni standard, nisu prikladni. Dakle, kad imate mnogo komunikacije ili kad želite, ne znam, surađivati u okviru mobilnosti, jako je bitno to organizirati korištenjem dediciranih virtualnih prostora. Mi smo evo u okviru
projekta SmartSoc pilotirali sa Microsoft Teams grupama i zapravo postigli smo puno bolji rezultat nego da smo svakodnevno dobivali 50-ak mailova. Evo i time bih ja završio ovu prezentaciju. Zahvaljujem na pažnji i bit ću spreman odgovoriti na bilo koje pitanje koje možete imati. Evo, hvala vam puno Jurice na ovoj vrlo zanimljivoj prezentaciji. Nama je kao nacionalnoj agenciji uvijek zanimljivo vidjeti projektne rezultate, a nadamo se da će vaš primjer motivirati i druge da se upuste u slične aktivnosti. Sad, mi smo zapravo, mogli bi reći ciljeno u stvari, pozvali vas da sudjelujete u ovom događanju kao primjer dobre prakse, budući da će u novom programu kombinirano, odnosno blended mobilnosti zapravo dobiti svoje mjesto. Pa evo, svakako pozivam naše sudionike da iskoriste priliku i evo, postave neko pitanje. Pa evo, dok se možda ostali ohrabre, ako bi, evo, Jurica, ako bi trebali dati neki, ne znam, glavni savjet nekom visokom učilištu koje zapravo nema ranijeg iskustva i evo, želi organizirati kombinirane mobilnosti, koji bi to glavni savjet bio? Za nekog ko nema iskustvo, u svakom slučaju, s obzirom da se radi o strateškom partnerstvu, s obzirom da treba minimalan broj, koliko 3 partnera iz 3 EU zemlje ili bilo bi dobro još i više, jako je bitno, znači, stvoriti prvo taj neformalni kontakt. Morate imati tu primary kontakt osobu sa svakog od suradnih institucija. Osoba koja je dobra sa upravom, koja kad treba nešto potpisati, kada treba nešto odraditi, jednostavno osoba od povjerenja u svakom od tih partnerskih institucija mora postojati i nakon čega onda možete ići sa ovim slatkim brigama, a to je vezano za opće brainstorming projekta, pa onda raspisivanje i tako dalje. Mislim da je upravo jako je bitno na početku biti siguran, znači popis partnera i unutar partnera morate imati jednu osobu za koju garantirate ok, sve što mi treba s te institucije mogu dobiti od te osobe ili tima, da pače još bolje. Ali to sam zamijetio, ali su bile nekakve komunikacije od nekih drugih kolega koji su stupali u strateška partnerstva jer su razmišljali o tome, ali tu šteka, znači to ako ne odradite ovaj prvi dio, ako se dobro ne umrežite sa tim željenim partnerima, onda nema smisla ići dalje. Ja bih rekao da korak po koraka taj je recimo upravo to kvalitetno partnerstvo osnovati sa suradnim institucijama. Pa evo, svakako dobri savjeti. Vi ste na FAIR-u realizirali ovakve tipove mobilnosti uz projektno financiranje iz formata strateških partnerstava. Međutim, evo imamo sad pitanje također sa Sveučilišta u Zagrebu, gospođa Golinac. Imate li druge izvore financiranja osim projektnih sredstava, jer puno ljudskih resursa je uključeno? Ne, znači u principu, na primjer, evo projekt INOSOC ili TeamSoc 21, mi imamo predviđeno organizaciju radionice, odnosno provedbu blended mobility-a. Međutim, da bismo to postigli, imamo i organizaciju onih multiplier eventova, sastanaka i slično. I ima nekoliko budžetnih stavaka i bili smo uvijek u mogućnosti pokriti se financijski sa sredstvima koje smo dobili iz tih projekata, a ako ne, onda da, taj nekakvu dodatan novac smo imali iz nekakvih internih sredstava, ali to nije bilo nikad mnogo. Hoću reći, znači da je ono što smo isplanirali da smo uvijek mogli isporučiti. A isto bih sad evo kad je nastavno na to pitanje, tu smatram, to je recimo nastavak, znači kada se dogovorite s partnerima onda vidjeti, ili možda još čak prethodni korak bi bio osigurati da imate odgovarajući tim. Da, uvijek će krenuti, uvijek mora biti ta jedna osoba driver na početku, ali kao što ste vidjeli onaj malo vremensku liniju, kroz nekoliko godina sad tu imamo jedan stvarno ozbiljan tim koji može upravljati sa 2 projekta istovremeno, tako da i uključivati mlade, znači ono što sam pokazao
prezentaciji. Oni koji su bili žučkasti, odnosno narančasti, ti su bili studenti, oni su bili na blended mobility i onda su eto slučajno ostali na fakultetu ili im je to bilo jako lijepo i simo tamo i onda smo ih uključili na te naše projekte jer donijeli su nešto novo. Znači ta studentska perspektiva koju su imali u okviru blended mobility, a mi smo to uzeli i rekli smo ok, sad nam se priključi u timu i uvijek smo vidjeli da smo dobili nešto novo i nešto bolje. Pa evo, li možda još nekih pitanja? Ako nema, evo, zahvaljujem puno Jurici dakle, na sudjelovanju i vrlo zanimljivoj prezentaciji. Hvala vama. Želim vam puno uspjeha sa daljim tijekom tekućih projekata. Hvala lijepa. Pa evo za sada, evo prije kraja imamo još zapravo dvije kratke polls, pa onda molim kolegicu Teo ako može da ih pokrene. Da, evo ga, dobar dan još jednom svima. Nadam se da se čujemo, meni se zeleni, tako da mislim da je sve ok. Imali smo malo tehničkih poteškoća, tako da sad za kraj imamo za vas dvije anketice. Prva je vezana zapravo za prezentaciju koju smo sad nedavno čuli, znači o virtualnoj suradnji, tako da nas zanima sljedeće. Imate li iskustva s provedbom virtualnih mobilnosti ili neke druge vrste nastavnih aktivnosti u virtualnom okruženju? Da, ne ili djelomično. Sad naravno očekujemo puno odgovora da i djelomično, što radi ovih okolnosti pandemije, što radi prioriteta Europske komisije i drugih faktora zapravo koji nas guraju u tom smjeru. Evo ga, nama je programirano još 20 sekundi, pa evo slobodno još možete odgovarati. Ok, mislim da je to to. Idemo pogledati rezultate. Dakle, da, kao što smo i očekivali, 41% da, 49% djelomično, ne samo 10%. Da, svjesni smo svih izazova i svega što nas čeka, ali naravno mi smo vam na raspolaganju i srce naravno za pitanja za koje su oni stručni, kao što smo vidjeli u prezentaciji gospodina Milinovića. A upravo na to se zapravo vraćamo na početak programa, znači poll koji vam nismo mogli pustiti na početku, pa evo ga sada. Nas zanima znači, vaše korištenje informacijskih sustava na visokim učilištima, tako da evo sada ću pokrenuti ovu anketu. Koristite li ISVU na vašem matičnom visokom učilištu, da ili ne? Naša digital officerka Ivana Kovačić to isto budno prati. Posebno je zanima ta informacija, naravno na raspolaganju i nadalje za svu podršku. I gospodin Milinović, kako nam je ljubazno već istaknuo više puta. Mislim da su glasovi skoro do kraja, još ih malo pristiže. Ok, pa ćemo zaključiti i podijeliti rezultate. Dakle, 84% da, 16% ne. Tu ima i puno sastavnica i dakle centralnih koordinatora, tako da svjesni smo da su ovi podaci vrlo orijentacijski, ali hvala vam puno na aktivnom sudjelovanju. Mi ćemo ove podatke svakako zabilježiti i imati u vidu za daljnju podršku koju ćemo vam pružiti. A sada prepuštam kolegici Jasmini dalje riječ za nastavak programa. Pa evo, ostala mi zapravo još jedna točka na našem dnevnom redu i zapravo ću brzo prebaciti riječ našoj kolegici Ivani Kovačić, koji je ujedno i digital officer, dakle Europska komisija, dakle u svim zemljama koje sudjeluju u programu Erasmus+, odnosno u prvojskim zemljama, zapravo zatražila da nacionalne agencije zaduže jednog djelatnika kao
nekakvu pomoć, odnosno nekakvu kontakt točku vezano za digitalni Erasmus, pa evo prepustit ću kolegici Ivani da iznese neke zaključke na današnje događanje. Pozdrav svima. Evo, probat ću šerat zaključak kratko. Par puta sam tijekom sastanka prerondala ove slajdove, ali u principu poruka je jasna od svih govornika. Svi ovi procesi djeluju na prvi pogled razlomljeno, ali zaista vremenom i razvojem idu u istom smjeru. I cilj je jasan. Jasno je ono što želimo postići. Dakle, ovo kako se razvija, usavršava i tu smo stalno za podršku i sva pitanja. Puno je resursa, puno je zapravo webinara i ovaj Competence Center koji je kolegica iz EUF-a spomenula, zaista obiluje mnogim informacijama koje nam pomažu pri radu, odnosno traženju odgovora. Za sva pitanja, za sve bottlenecks ili probleme koje susretnete, molimo javite se nama. Isto tako, razni dionici koji su danas sa nama, na početku smo napomenuli da upravo kolege sa sastavnica trebaju ojačati i dogovoriti točno sa svojim centralnim uredima taj ključni kako. Znači, svi znamo što nam je početna točka i koja je točka do koje želimo stići i proces je potrebno pojednostaviti, ujednačiti, znači koliko vremena i što sve trebate koristiti da bi došli do željenog rezultata u prvom ovom trenutku, znači online learning agreement. Bitno je da zaista sjednete, uključite se i probate. Ja sam pisala mailove svakom Erasmus koordinatoru pojedinačno, većina se javila, podijelila svoje poteškoće, zabrinutosti. Znači, u tom dijalogu, odnosno i u grupnom radu, u razmjeni iskustva je upravo ključ našeg uspjeha. Hrvatska je zaista za sudjelovanje u ovoj inicijativi u odličnom položaju. Iako se sve čini zahtjevno, moramo istaknuti činjenicu da su gotovo sva visoka učilišta priključena na Erasmus dashboard. To je ključna točka ovog Erasmus Without Papera. Kao što je voditelj konzorcija rekao, Erasmus Without Paper nije Erasmus Without Problems, ali ne smijemo se fokusirati na ono što ne valja, već izgubit ćemo onda iz perspektive sve ono što je tu da olakša životni tijek administriranja mobilnosti. Znači, postoji odgovor za sve, postoji usavršavanje, usvajaju se komentari sudionika. Kolegica Kuzmane je predstavila i rezultate tog OLA surveya i sami sudionici i Erasmus koordinatori su jako zadovoljni. Sam konzorcij je prihvatio prijedloge za unapređenjem. Osim činjenice da su sva visoka učilišta na dashboardu, puno nam olakšava i situacija koju je predstavio kolega Milinović iz Srca. Znači, Hrvatska ima jedinstveni identifikator JMBAG i zaista nema nikakvog problema da se OLA, kakav je postao u verziji 3.0 19. listopada, počne koristiti tako kako treba. Znači, ono što je u početku zbunjivalo neke, radilo dupliće u sustavu, upravo ovim jedinstvenim identifikatorom taj problem se dokida. Osim toga, sva visoka učilišta nemaju svoje sisteme razvijene na način da bi trebali razvijati neke posebne priključke, ove APIs, već sva visoka učilišta će direktno preko Erasmus dashboarda, Erasmus Without Paper, znači glavnog dashboarda, koristiti sve ove stvari koje su zapravo taj početna točka za visoka učilišta. Jedino sveučilište u Zagrebu ima third party provider, znači nekoga kome plaća za usluge tog sustava podrške za mobilnosti i Move On zaista je aktivno uključen i prilagođava svoj cijeli sustav za
OLU za Erasmus Without Paper i sve potrebno. Tako da cijela inicijativa i sve što ona uključuje, pa u ovom području i Europsku studentsku karticu, a to je u Hrvatskoj nacionalna iksica, to nam je isto dobar temelj za ujednačeni pristup. Znači neće biti situacija kao možda u Francuskoj da svako visoko učilište ima svoju karticu pa onda dodatno treba svako visoko učilište razvijati svoju prilagodbu. Znači jakost u tome je da nam je nacionalna slika ujednačena, puno toga je znači na dobrom putu i svakako bitna nam je vaša povratna informacija. Ovim današnjim prezentacijama smo htjeli poručiti da osim ovih već poznatih informacija, poznatih webinara i snimaka, ono što nam je bitno da to sve samo sebi nije svrha. Svrha je naravno koliko je Erasmus program dostupan krajnjim sudionicima. Znači ISN koji je ključni partner u Erasmus Without Paper projektu, a novi program nam glavno težište stavlja na inkluzivnosti, upravo ukazuje na sve ove prednosti koje digitalizacija donosi. Ono što je bilo postavljeno u prvom dijelu programa kao pitanje snimka, odnosno uživo demonstracija, online learning agreementa postoji od ove konferencije u Grčkoj, tako da poslaćemo link i točne minute da se ne gubite u snimci, traje 4,5 sata. Prvi korak nam je online learning agreement, znači Erasmus Without Paper je lansiran službeno u prosincu 2018. Na našem kick-off sastanku u Rijeci u lipnju 2019. Mi smo predstavili i kolege koji su aktivno odmah pristupili sveučilište u Zadru i uvrstili online learning agreement u svoje procedure. Tako da i poruka kolegice iz EUF-a i nas je da procesi koji su u vašoj domeni, znači sve što ste si uzeli kao potrebno, korake, izvore i slično, u tom tijeku od interesa studenta do zaključenja samog learning agreementa, da promislite, da si olakšate, jer ovo je zaista prilika da se program još šire otvori, da bude dostupniji, ono što konzorcij promovira at the fingertips of students, znači na zaslonima svojih mobitela, da pokrenu taj najbitniji korak u mobilnosti, learning agreement koji definira tijek njihove mobilnosti. Vidjeli smo puno elemenata tu međusobno surađuje, to su sve standardi koji su međusobno dogovoreni kako bi svi ECE holderi, kojih je preko 5000 u programskim zemljama, našli isti podatkovni jezik, a svi ti elementi i svi ti projekti razmjenjivali podatke na isti način. Evo, nadam se da je ovo pokrilo sve što smo željeli poručiti, ali svakako pišite nam, poslaćemo snimku i sve prezentacije. Evo, zahvaljujem Ivan i vidim da smo zapravo dobili međuvremenu i pitanje sveučilišta u Splitu na koje je govorio gospodin Stanić iz Azvola. Pitanje je bilo dakle da li se može mjeriti broj studenata koji koriste aplikaciju Erasmus App. Dakle, na Androidu ima 10.000 downloada. Sad ne znam da li možda pitanje bilo usmjereno na to da li možete vidjeti koliko studenata sa vašeg visokog učilišta. Ne znam da li gospođa može malo detaljnije postaviti. Znači, Erasmus App je bio lansiran za 30 godina Erasmusa 2017. godine i
kao što je predstavljeno u prvoj prezentaciji, sada prolazi baš ozbiljni rearrangement svih elemenata, potpuno je novo sučelje, ali u principu to je krenulo kao taj promotivni moment, informativni moment, ali sada je uključeno u Erasmus Student Card inicijativu i podatke po samim sveučilištima nemamo. To će biti sada na početku godine čim krene ta nova verzija aplikacije onda predstavljena na brojnim događanjima koje su planirane za predstavljanje Erasmus aplikacije u svom novom ruhu. Launch konferencija je trebala biti u prosincu u Briselu, ali naravno zbog ove situacije i samog manje kašnjenja se je pomaknuto online i najvjerojatnije će biti početkom godine. Svima vama ćemo naravno poslati obavijest o svim događanjima koji se vežu za sve ove teme danas predstavljene, pa tako je Erasmus aplikaciju. Evo, hvala Ivana. Vidim da nam se broj sudionika da je počeo padati, vjerojatno su si već glavni odjurili su na ručak. Ali evo, jako nam je drago da smo danas prikupili ovdje preko 100 sudionika i zapravo se zanimaju ove teme. Naravno, ako imate još nekih pitanja, slobodno nam se obratite. Dakle, mi ćemo stvarno kao nacionalna agencija kao i do sada, evo dati sve od sebe da informiramo naše korisnike o svim novostima i naravno dalje vas poticati na aktivno sudjelovanje. Pa evo, ako nema daljnjih pitanja, mislim da možemo zatvoriti naše događanje. Evo, stvarno hvala vam puno na aktivnom sudjelovanju i vama sudionicima i naravno i našim današnjim govornicima. I evo, želim vam uspješan ostatak dana i naravno ugodan vikend.